Bobo. Informacija da je više od 100 mm kiše palo u proteklih 24 sata, negdje i više, što je iznimna prijetnja, posebice u kontinentalnom dijelu Republike Hrvatske. Nove sve službe su odradile svoj posao i Hrvatske vode se zahvaljuju kako vatrogastvu, stožerima, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja i svim građanima koji su pomogli zapravo da smo evo na pragu, rekao bih, uspjeha. Ali nama je sljedeća dva dana iznimno teška, kako u Karlovcu, radit će se tijekom noći, radit će se jednako tijekom noći i ovdje u Kostajnici. Prognoze su takve da još ćemo imati porast ovdje u Kostajnici sljedećih desetak sati, vjerojatno do jutra. Ući ćemo vrlo izvjesno u izvanredno stanje obrane od poplava. Izvanredno stanje obrane od poplava proglašeno je za grad Karlovac na području rijeke Korane. No evo, sve su službe na terenu i vjerujemo u uspjeh. Se zahvalim svima ovdje i stožeru, Posavcu, ali isto tako i timovima Hrvatskih voda, HGSS-u, Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, Hrvatskoj vojsci koja je cijelo vrijeme u stanju pretrajnosti, naravno na ovom području, kao i na području Karlovca. Dakle, za razliku od prethodnih godina, implementacijom modela box barijera s logorišta s kojom smo krenuli prošle godine, učinili smo da grad Kostajnica, odnosno prije svega kuće u gradu Kostajnici, za razliku od prethodnih godina nisu dovedeno pitanje, odnosno da su obranjene. Nadamo se da će i ovo podizanje vodostaja koje se očekuje u narednim satima biti toliko da neće doći do značajnije materijalne štete.